Pionirskog pokreta Ljudevit Gaj rođen je 8. srpnja 1809. godine u Krapini, a preminuo je 20. travnja 1872. prije 150 godina. Za one koje želi znati više, počet će s nama Gajevom stazom. Da je Ljudevit Gaj uistinu zapamćen kao velikan hrvatskog naroda, govori činjenica da mnogobrojni trgovi, ustanove i čak 211 ulica nose njegovo ime i prezime. Nama Krapinčanima ipak je najdraža ova u Krapini. Muzej Ljudevita Gaja nalazi se u Gajevoj rodnoj kući, zaštićene kao spomenik kulture smještene u Krapini na adresi Ljudevita Gaja 14. Muzej je otvoren 1966. godine, a muzejski postav realiziran je iste godine prema ideji akademskog slikara Eda Kovačevića. Kući je izložen namještaj umjetničke slike, portreti Gaja i njegove obitelji, te dokumenti i kopije Gajevih radova, tiskanih tekstova, knjiga i novina koje je uređivao i izdavao. Gajeva rodna kuća predstavlja tipični primjer građanske stambene kuće s kraja 18. stoljeća. Gaja osnovnu školu i prvi razred gimnazije završio u Krapini. Svoje školovanje nastavio u Njemačkoj gimnaziji u Karlovcu. Nakon srednje škole pošao je na studij filozofije u Beč, a zatim u Graz. Za vrijeme školovanja u Grazu kod njega se formirala nacionalna svijest. Gaja je počeo veoma rano pisati, pa je već kao 17-godišnjak 1826. godine objavio rad Dvorci oko Krapine, što nam pokazuje da se zainteresirao za lokalnu povijest Krapine, te se taj njegov rad smatra prvim dijelom u kojem je prikazana povijest krapinskog kraja. Gajev otac Ivan je bio krapinski ljekarnik, a majka Julijana Gaj, rođena Schmidt, je za svoje vrijeme bila prilično obrazovana žena. U Gajevoj se kući u doba njegova djetinjstva govorilo njemačkim, a tek kasnije hrvatskim jezikom. Ali njegova majka, Julijana, koja mu je bila velika podrška, često mu je govorila na kajkavskom najeriću. Doktorirao je 1834. u Leipzigu. 8 godina kasnije oženio je Paulinu Krizmanić s kojom je imao 5 djece. Gaj je 1832. godine u Zagrebu kupio skupinu mladih ljudi koja je počela planirati kulturno, znanstveno, prosvjetno i gospodarsko uzdizanje Hrvatske po uzoru na razvijenije evropske zemlje. Pod ilirskim imenom, u širem smislu, imali su program kulturnog povezivanja južnih Slavena, a u užem smislu ujedinjavanja hrvatskih zemalja. Na oblikovanje Gajeve hrvatske i slavenske ideologije, koju je s vremenom mijenjao i dograđivao, uvelike je utjecala teorija o ilirskom podrijetlu južnih Slavena, legenda o braći Čehu, Lehu i Mehu, koja je stvarala sliku slavenskog jedinstva. Godine 1835. Ljudevit Gaj pokreće novine Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska, koje kasnije mijenjaju naziv u Danicu Ilirsku. U navedenim novinama Ljudevit Gaj promiče svoju ideju ilirizma. Gajeva knjižica, kratka osnova hrvatsko-slavenskog pravopisanja, tiskana je u Budimu 1830. godine. Riječ je o dijelu u kojemu se iznosi prijedlog reforme hrvatske latinične grafije, a tiskano je dvojezično na hrvatskome i njemačkome jeziku. Ovo je slagarski tiskarski stol koji je služio za slaganje tekstova. U doba kada je Gaj imao svoju tiskaru i kada je djelovao, nisu postojali strojevi kao danas za slaganje tekstova, nego je ovaj stol se sastojao od mnogo ladica koje su imale puno manjih odjeljaka u kojima su se čuvala slova različite vrste i oblika. I onda je slovo slagar morao vaditi slovo po slovo, okretati ga na krivu stranu i na ovoj ploči koja je bila ukošena, da bi lakše to mogao raditi, slagao tekst. Kada je složio stranicu teksta, slovo je premazao sa bojom i otisnuo na papir. Tek tada je tekst bio čitljiv. Kad je imao više ovako otisnutih listova, onda je pomoću tiskarske preše pritiskao, prešao listove kako bi ih lakše složio u knjigu ili novine, ovisno već što je radio.
Danas u Republici Hrvatskoj postoji više spomenika Ljudevitu Gaju, ali nama Krapinčanima ipak i najdraži onaj naš u Krapini. Ovaj spomenik djelo je poznatog hrvatskog kipara Ivana Rendića iz 1891. a u Krapini je postavljen 27. rujna te godine. Upravo se nalazimo ispred osnovne škole u Krapini koja je dobila ime po Ljudevitu Gaju. Gajeve zasluge za hrvatski standardni jezik nisu toliko u onomu što je napisao, nego više u onomu što je pokrenuo. Ujedinjavanje Hrvata u jednom latiničnom slovopisu bio je prvi korak prema ujedinjavanju u jednom standardnom jeziku. 1840. godine u sve škole u Hrvatskoj proveden je Gajev pravopis i štokavsko nariče, ali je latinski jezik još uvijek bio služben jezik u Hrvatskoj. Zaslugom Gaja i njegovih suradnika, hrvatski je jezik nakon višestoljetnog izgrađivanja kodificiran i proglašen službenim jezikom u Hrvatskom saboru 1847. I za kraj imamo par zanimljivosti o Ljudevitu Gaju. Jeste li znali da je bio sedmo dijete u svojoj obitelji? Jeste li znali da je u Zagrebu utemeljio tiskaru, no da je zbog njezinih troškova, političkog djelovanja i mnogobrojnih putovanja završio u dugovima? Jeste li znali da je Ljudevit Gaj na početku karijere ponajviše pisao pjesme na njemačkom jeziku? Jeste li znali da je Ljudevit Gaj isprva bio pokopan na groblju u Jurjevskoj ulici, no njegove su kosti prenesene na novo podignuto groblje na Mirogoju? Još zanimljivije je to što je upravo na području Mirogoja Gaj nekoć imao svoj zemljišni posjed. Jeste li znali da se hrvatska abeceda po Ljudevitu Gaju još naziva i Gajicom?